U vrijeme kada mladi sve više odlaze iz Hrvatske, a posebice s hrvatskog sela, čini se da nadležne institucije počinju tome pridavati nužnu pozornost. Tako su mladi poljoprivrednici sada nerijetko u središtu novih zakona kojima ih se pokušava potaknuti da ostanu na selu i omogućiti im lakši ulazak u samostalni posao. Od 2011. godine tu je i udruženje koje okuplja ovu populaciju kako bi pokušalo zajednički osnažiti svoj položaj. Hrvatska udruga mladih poljoprivrednika osnovana je 2011. godine i odmah je ušla u Europsko vijeće mladih poljoprivrednika, čime je dobila mogućnost aktivno sudjelovati u radu na mjerama koje ih se tiču. Upravo su one sada najaktualnije. Evo, iz mjere ruralnog razvoja prvenstveno bi spomenuo mjeru 6.1 koja je isključivo za mlade poljoprivrednike, koja omogućuje uz poslovni, jednostavniji poslovni plan povlačenje do 50.000 eura maksimalno bespovratno, što zapravo dosta olakšava taj početak i onda kasnije prijave na ostale mjere gdje mladi opet omogućeno im je 20 dodatnih postotnih bodova. Udruga je nedavno predstavila svoje prvo izdanje Agrovodiča, za koji se nada da će mladima omogućiti lakši ulaz u vlastiti agrobiznis. Želja je, osim okupljanja mladih koji se žele baviti poljoprivredom, pomoći i kroz razne edukacije. S tim edukacijama i sa našim konzultantima, svima smo tu na raspolaganju, za to i služi udruga da mladi što brže i jednostavnije dođu do informacija. Evo, i tako u planu nam isto. U ovoj godini nadamo se možda u sljedeću uspostava regionalnih centara po Hrvatskoj, koji bi krenuli bi sa naše 4 najveće grada i onda dalje širili to, tako da mladi mogu doći negdje fizički i informirati se o poljoprivredi. Jer evo, sad u narednih par godina treba iskoristiti sve što se može, što nam se nudi. Tu postoji jasno definirana kategorija što je to mladi poljoprivrednik, koja je mjerodavna kada je riječ o povlačenju sredstava iz EU fondova. Je, zakonski je to od 18 do 40, ali evo ga, i svi koji se osjećaju mlado i trebaju pomoć, mi smo tu na raspolaganju. Za sada putem društvenih mreža, e-maila ili telefona. Udruga trenutno broji oko 150 članova, od čega je 70% s područja Slavonije. Udruga pred kojom je budućnost i populacija na koje je budućnost hrvatske poljoprivrede.